Da, Investicijeno razvojna banka Republike Srpske i Uprava vlade Srbije za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu potpisali su juče memorandum o saradnji koji će omogućiti da se uprava uključi u realizovanje finansijskih mehanizama s ciljem finansijskog osnaživanja stanovništva u nerazvijenim lokalnim zajednicama u Srpskoj. Početni iznos sredstava za finansiranje projekata biće 100.000 evra, a javni poziv za finansijski mehanizam biće raspisan u septembru. Naš gost jutros je direktor Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu Republike Srbije, gospodin Arno Gujon. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledaocima i bolje vas našao. Da, uvijek nam je drago kada dođete u Banja Luku, kada prisustvujete nekim lijepim događajima poput ovog sinoć gdje ste bili i naravno kada učestvujete u različitim aktivnostima ovdje kod nas. Jeste, i meni je uvek drago kad sam u Republici Srpskoj, u Banja Luci, sinoć na otvaranju izložbe oca Voje Bilbije bilo je puno ljudi. To je zaista lepo vidjeti kako je kulturni život u Banja Luci živ, kako ima dosta ljudi koji su zainteresovani. Bio sam zadivljen umetninama koje su izložene tamo i pozivam ovom prilikom sve koji su u Banja Luci ili blizu, koji imaju priliku da dođu da obiđu to u Banskom dvoru. To je zaista nešto fenomenalno. 50 godina stvaralaštva u 4 prostorije i to, verujte mi, to je ono što će ostati iza gospodina Bilbije. To je nešto što će ostati za vek i vekove. To je nešto veoma, veoma vredno i vredi to vidjeti. Da, vrlo interesantna ličnost je otac Vojo Bilbija. Evo, nakon ovog našeg razgovora vidjet ćemo kako je bilo u Banskom dvoru. A evo da se vratimo ovome što sam najavio. I ranije ste imali sastanke o dogovoru i dogovore o podsticanju razvoja lokalnih sredina u Republici Srpskoj i u Federaciji BiH, barem što se BiH tiče, kako da posebno obuhvatimo povratnike, male poljoprivrednike, stočare. Evo sada i konkretni koraci ka tome. Da, konkretni koraci. Mi smo kao Uprava za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu pre 2 godine pokrenuli pilot projekte ekonomskog osnaživanja Srba u regionu. I naš prvi cilj je bio da to radimo baš u Federaciji BiH, u Grahovu, u Bosanskom Petrovcu, u Posavini, gdje su Srbi izbegli za vreme rata, vratili se posle, ostaju da žive tamo, bore se i mi smo htjeli da im damo podstrek. I da damo podstrek tamo gdje je najpotrebniji za porodice koje se bave poljoprivredom i stočarstvom. Tako smo kupili mehanizaciju za Posavinu, pčelarsku opremu za Grahovo, a za Bosanski Petrovac 50 steonih junica. Kad su se te junice otelile, onda smo telad podelili za još 50 porodica. Znači, obuhvaćeno je samo, zahvaljujući tom projektu u Bosanskom Petrovcu, 100 porodica. To je nešto veoma važno i vidjeli smo em da je to korisno, em da mi to možemo i kao uprava, jer do sada uprava do tog trenutka nije radila takve projekte. I vidjeli smo također kod tih ljudi koji su veoma vredni, koji rade, koji žele da žive od svog rada, a ne od nikakve pomoći. Da taj dodatni podstrek im omogućava da nešto dodatno zarađuju s jedne strane, a da njima to predstavlja veliku moralnu podršku zato što je to podrška iz Republike Srbije. I vidimo koliko to njima znači. To smo onda ponovili i na severu Crne Gore. I onda u martu ove godine imali smo razgovor sa predstavnicima Razvojne banke Republike Srpske i vidjeli smo da oni rade također slične projekte u Republici Srpskoj i našli smo prostor za saradnju, da bude nešto veoma konkretno, da tamo gdje Uprava za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu daje 100 evra, 100 maraka, Razvojna banka daje isto toliko. I onda dupliramo efekat naših projekata, naše pomoći. Da, pričali ste o tom dupliranju tog efekta, dakle da pojačate još više tu pomoć i tu mogućnost ljudima da se bave ovakvim stvarima. Jeste, baš tako. Znači, to duplo više mehanizacije, duplo više junica, duplo više opreme i tako dalje. Prvi korak će da bude jedan projekat od 100.000 evra u toku već ove godine, kao što ste i najavili. Sad treba da radimo oko usaglašavanja naših pravilnika i onda već od septembra da krenemo sa konkretnim projektom. Razvojna banka će izdvojiti 50.000 evra, mi ćemo izdvojiti 50.000 evra i onda zajedno ćemo moći da sprovedemo jedan takav projekat. Ono što je također izuzetno bitno tu, to je da je to dokaz dobre saradnje između institucija iz Republike Srpske i iz Republike Srbije. Mi znamo da na visokom nivou, na nivou predsjednika i Vučića i Dodika, saradnja je izuzetno dobra i mi želimo da na našem nivou, na nivou naših institucija, pratimo pravac koji su oni zacrtali i to je pravac saradnje, to je pravac solidarnosti i mi to pratimo i konkretno realizujemo na terenu. Da to konkretno osjete građani, pogotovo onima kojima je to najpotrebnije, da rade i žive od svojih ruku, da žive dobro od svog rada i da im na neki način date taj vjetar u leđa, da osjete ove efekte dobre saradnje i na tom političkom nivou. Jeste, pa mislim da osjećaju već to kad je Republika Srbija i predsjednik Vučić omogućio otvaranje firme Jumka u Drvaru. Mislim da su ljudi veoma konkretno osjetili to kad su mogli da se zaposle ili kad se velike infrastrukturne projekte naprave. Također to osjeća narod. Ali ja sam to rekao više na našem nivou. Svaka institucija, svaki čovjek na kraju krajeva može na svom nivou svoj doprinos da da. I to je ono što su iz Razvojne banke prepoznali, ono što smo mi prepoznali i onda smo zajedno napravili nešto slično na našem nivou. Da, naravno da smo jako zahvalni Republici Srbiji na svemu onome što su radili proteklih godina u Republici Srpskoj. Evo i u Banja Luci imamo niz primjera kako je Srbija pomagala, od automobila za Univerzitetski klinički centar, dakle automobila hitne pomoći, do recimo vrtića, mjesne zajednice i ambulante, evo ovdje u jednom banjalučkom mjesnoj zajednici Petrićevac i tako dalje. Dakle, da ljudi osjete taj efekat dobre saradnje i povezanosti Srbije i Republike Srpske. Ono što je vrlo značajno za vašu upravu je to da ste vi dobili mnogo veća sredstva u okviru budžeta Republike Srbije upravo za pomoć našim ljudima u dijaspori, bez obzira gdje se oni nalaze. Međutim, ipak nekako najviše čini mi se da radite. Evo, Republika Srpska, Federacija, pomenuli ste Crnu Goru, ali i ono što nikad ne smijemo zaboraviti, Kosovo i Metohiju. Da, ima više tu stvari. Mi kao Uprava za Srbe u regionu i u dijaspori pravimo tu razliku između naše dijaspore, to su mesta u svetu gdje su Srbi odlazili, kako iz Srbije, tako iz Republike Srpske, iz Crne Gore, iz Hrvatske. Za nas je važno da su oni Srbi, da se izjašnjavaju kao Srbi bez obzira na državljanstvo i tu postoji također, to je lepo vidjeti da su oni svi ujedinjeni. Kad idete u Čiri, kad idete u Čikago, kad idete u Pariz, Srbi su Srbi bez obzira odakle su otišli. Jer to je jedan narod, to je jedna kultura. A u regionu to su sve zemlje bivše Jugoslavije plus Mađarska, Rumunija i Albanija. To su mjesta gdje su Srbi autokton narod, gdje žive od pamti veka. Srbi nisu otišli iz Srbije u Banja Luku, nego Srbi su ovdje, svoji na svome, od uvek. I imamo dva programa. Jedan program je za dijasporu, a drugi je za Srbe u regionu. I na predlog predsjednika Vučića dobili smo 3 puta veći budžet za Srbe u regionu. I to je značajno. To pokazuje veliku brigu Republike Srbije prema svom narodu u regionu i također veliko je dato poverenje našoj upravi da sprovodimo vladinu politiku u toj oblasti kroz te projekte ekonomskog osnaživanja, ali kroz također kulturne projekte, kroz folklor, kroz medije na srpskom jeziku koje podržavamo također i sve to dajemo doprinos da Srbi gdje god da žive mogu da se osjećaju i slobodno i svoji na svome i da se ta prelepa kultura razvija. I da se vratim i završim sa tim, kad sam govorio o toj izložbi, to je sublimiranje svega toga. Jedan Srbin rodom iz Grahova u Federaciji BiH koji živi u Rotterdamu u Holandiji stvara umetnine koje se nalaze od Hilandara preko Studenice do Banja Luke, od Amerike do Evrope. I on pokazuje time da Srbin, gdje god da se nalazi, može i da stvara i da da svoj doprinos srpskoj kulturi. Tako je. I evo vi podržavate i rekao bih svim silama i svojim unutrašnjim bićem gurate jedan sjajan projekat, a to je otvaranje srpskih škola, srpskih učionica, učenje srpskog jezika u gotovo cijelom svijetu gdje zato ima ikakve mogućnosti. Pratim vas ja na društvenim mrežama, vidim da ste često po svijetu i da pokušavate da oživite te srpske škole, odnosno škole srpskog jezika sa tim našim ljudima gdje god da se nalaze. Gdje ste tu? Kako ide taj projekat? Koliko ima interesovanja za to? Interesovanje je ogromno. To je prioritet koji smo zadali kad sam došao na čelo ove uprave. U razgovoru sa Srbima iz dijaspore, sa roditeljima, vidjeli smo da je ono što je njima najbitnije, to je da deca znaju srpski jezik. Mi mislimo ovako da je to jednostavno. Dovoljno da su otac i majka Srbi da bi deca znala srpski. Međutim, nažalost, nije baš tako. Ako razgovarate samo kod kuće na srpskom jeziku, a dete sve vreme dok ide u školu, u vanškolske aktivnosti sa drugarima i tako dalje, priča na tuđem jeziku, na nemačkom, na engleskom, na francuskom, na bilo kom jeziku, faktički vremenom taj drugi strani jezik postaje prvi. I onda srpski, naravno, razumeju, ali veoma nedovoljno, da tako kažem, jer puno toga mora u školi da se nauči. Ne samo da se nauči gramatika, padeži, nego sve što je bitno oko književnosti, oko istorije, oko kulture i živ je jezik. Tako da smo pokrenuli te dopunske škole na 23 mesta, to pre 2 godine. I to je bio već veliki uspeh. To omogućava toj deci da uče o jeziku, o kulturi, o identitetu, da se druže sa drugom decom sa kojima međusobno razgovaraju na srpskom jeziku, što je veoma bitno također. I nastavljamo sa tim otvaranjem. Ove godine samo u Austriji smo otvorili već 10 dopunskih škola. Prvi put ćemo u Americi na 3 mesta u 3 grada otvoriti također škole, nekoliko od njih. Znamo da je srpska dijaspora u Americi jedna od najstarijih dijaspora, a tamo do sada nismo imali dopunskih škola pri sistemu Ministarstva prosvjete Republike Srbije. Evo sad radimo na tome i od septembra imat ćemo. I to je važno zato što je jezik u srži identiteta svakog naroda. Kad dete savlada, nauči i sačuva svoj materni jezik, faktički on je, to dete je vezano za Srbiju, za srpsku, vezano za svoj zavičaj i to se nikad neće izgubiti. A možda jedan dan će to dete baš hteti i da se vrati ovdje i onda će dati svoj i demografski doprinos razvoju naše zemlje. Da, bitno je znati i poznavati svoje korijene. Jer samo kad imaš korijen, onda si valjda čvrst čovjek, kao što je jedno drvo čvrsto samo kada ima dobar i zdrav korijen. Evo, sada vas slušam dok govorite, govorite mnogo pravilnije srpski jezik nego mnogi ljudi koji su rođeni kao Srbi. Vi ste prost dokaz da srpski jezik i nije toliko težak jezik. Koliko svi mi imamo osjećaj kada drugima govorimo trebate naučiti, pokušajte naučiti srpski, a oni kažu au, to je teško, to je puno padeža, puno gramatike i tako dalje. To je gotovo nemoguće. Primjer ste vi. Šta vam kažu ljudi kada dođete tamo u te sredine da otvarate škole, jel vas gledaju čudno? Pitaju li vas koliko je vama bilo teško? Pa jeste, pitaju, pogotovo što, još jednom, ta deca znaju uglavnom, razumeju, ali ne osjećaju se toliko slobodno da mogu da govore ovako opušteno, bez neke zadrške i tako dalje. I treba samo da dobiju nešto samopouzdanja i također da koriste ono što nesvesno znaju, ono što to pasivno znanje da pretvore u aktivno znanje. I kad im kažem, sretnete se sa decom od, ne znam, 12 godina, koji se stide, ja mi kažem, pa kad sam imao 12 godina nisam znao ništa, nisam znao da kažem ni dobar dan, nisam znao da je ovo čaša i da je ovo sto, a vi sve to znate, samo treba da se oslobodite i da vežbate i da čitate. Čitanje je najbitnije. Ja sa 20 godina još jednom nisam znao ni jednu reč, ali kroz čitanje, kroz slušanje, kroz gledanje filmova i tako dalje, možete da upijete sve to i onda je to tako nešto moguće. Ništa nije moguće kad se radi predano, uz mnogo ljubavi, uz dobru volju, sve je moguće, pa čak i da se nauči srpski, koji je ipak stvarno težak. Da, jeste. Ali je lep, milozvučan, bogat. Glagolski sistem je izuzetno bogat, ima puno reči, ima stvarno prijami. Ja kad čitam, to je svaki put kako je to lepo napisano, koje reči se koriste, koje... I mislim da treba uživati i u tome i naći svoj način da uživate dok učite i ako živite negde van našeg regiona gde se ne govori srpski jezik, da se to koristi što više. Naravno. Podrška potpuna u ovome što radite, što se tiče škola. Evo da se vratimo ovoj našoj priči pomoći Srbima kojima je to najpotrebnije. Pomenuo sam Kosovo i Metohiju. Vi ste osnivač humanitarne organizacije Solidarnost za Kosovo. Znamo da je na Kosovu situacija, pa čini mi se iz ovih medijskih izvještaja, svakim danom sve teža, sve komplikovanija, kompleksnija. Mnogo je ljudi tamo u potrebi za pomoći. Uspijevate li doći do svih njih? Nisu to samo Srbi. To su i Goranci, i Romi, i druge, da tako kažem, pripadnici drugih grupacija na Kosovu i Metohiji. A siromašni su svuda siromašni. Da, tako je. To radim ne preko Uprave za saradnju sa Dijasporom i Srbima u regionu, zato što Kosovo i Metohija je deo Srbije, ali to radim preko svoje humanitarne organizacije Solidarnost za Kosovo i tamo već 18 godina pomažemo Srbima koji žive u enklavama, ali i svima koji žive u enklavama. I to želim da istaknem. Jedina mesta na Kosovu i Metohiji gde postoji, da kažem, multikulturalnost, gde žive različite zajednice, to su mesta gde su Srbi u većini. Jedini grad koji je multietični na Kosovu i Metohiji, to je severni deo Kosovske Mitrovice. Zato što tamo, pored Srba, imate i Albanaca, imate i Bošnjaka, imate i Goranaca, imate i Roma. U Prištini, nažalost, imamo još otprilike 20 Srba. Svi su proterani. U Đakovici nemamo više nijednog Srbina. U Prizrenu isto 20-ak. U Uroševcu nema više Srba, u Gnjilanu nema više Srba i tako dalje. Znači, jedina mesta na Kosovu i Metohiji koja su ostala multietična su mesta gde žive Srbi. I to treba da istaknemo zato što mantra glavna bila je svih ovih godina, a Srbi su ti koji su tamo pravili probleme. Ne, tamo gde su Srbi baš nema problema. Ljudi žive i sarađuju. I voljeli bismo da to bude tako na celom Kosovu i Metohiji. Nažalost, nije tako. I mi preko naše humanitarne organizacije pomažemo žiteljima enklava tako što renoviramo škole, tako što pomažemo zdravstvenim centrima, tako što također delimo humanitarnu pomoć tamo gde ljudi nemaju od čega da žive. Delimo plastenike, stoku, gradimo farme, fabrike zajedno sa Eparhijom Raško-Prizrenskom. U tim fabrikama, na tim farmama ljudi rade, žive od svog rada. To je ono što je bitno za njih. To je ono što je do nas, još jednom. Ne možemo na globalnu politiku da utičemo, ne možemo ni na politiku na lokalnom nivou na Kosovu i Metohiji, ali humanitarno u Novom Brdu, u Kosovskom Pomoravlju, u Metohiji, tu možemo da realizujemo takve projekte i mi ih stalno radimo. Evo, sad se privodi kraju radovi na izgradnji fabrike ajvara kod Novog Brda. Tu će raditi također nekoliko ljudi. To je jedan konkretan projekat koji je u toku, koji se završava. I onda odmah posle krećemo zajedno sa vladikom Teodosijem da delimo i krave i koze po selima kao i plastenike. I to se radi u kontinuitetu prethodnih 18 godina, pa verujem da to je ipak dalo rezultata. Gospodine Gujon, radite mnogo dobre stvari. Ja sam prosto oduševljen da neko ko je Francuz dođe u našu zemlju, u ove naše krajeve, u naš region i pokrene toliko dobrih stvari od ove vaše humanitarne organizacije prije, evo, rekli ste 18 godina, pa do svega onoga što ste postigli i do čega ste došli, na čemu radite. Zaista su to velike, važne, rekao bih, stvari od nacionalnog značaja i zbog toga mi je uvijek drago kada dođete ovako u jutarnji program da o tom svemu porazgovaramo. Ima li možda još nešto što je novo, za što ne znamo, mimo svih ovih projekata o kojima smo pričali? Stalno radimo na novim stvarima. Što se tiče Kosova i Metohije, mi ćemo sad kao svake godine da organizujemo letovanje na moru za decu iz enklava. To je važno za tu decu. Ne samo da otkriju more i čari kupanja, jer ta deca nikad nisu bila na moru, već da izađu iz svojih enklava, da upoznaju drugu decu iz drugih sela, da se druže, da se opuste, da se osjećaju slobodno i bezbedno, pa makar 7 dana u godini. I to je ono što ćemo da radimo. A što se tiče Uprave za saradnju s Dijasporom i Srbima u regionu, tu završili smo sad naš konkurs, pa čekamo da objavimo rezultate i onda ćemo da finansiramo nekoliko stotina projekata širom našeg regiona i dijaspore. Posle toga kreće monitoring da pratimo kako se to realizuje i to je ono što je bitno. Ne samo finansirati, nego ispratiti ono što ste isfinansirali. I to je ono što smo radili na Kosovu i Metohiji 18 godina i zato kad idemo bilo gde u Mogilu možemo da vidimo tamo fabriku za pasterizaciju voća i povrća koju smo napravili 2015. godine. Ona danas radi u punom kapacitetu i dalje ljudi rade u toj fabrici. Kad idemo za 2 godine, mislim ono što smo otvorili pre 2 godine preko Uprave za saradnju s Dijasporom i Srbima u regionu, te škole, od Malte preko Portugalije do Holandije, pa čak i do Moskve, one rade, funkcionišu, a ima i više dece nego što ih je bilo pre 2 godine. To je praćenje svih tih projekata koji se razvijaju i to je naš posao na kraju krajeva sad. I to je ono najbitnije što nam se može desiti. I što treba da nam se dešava. Hvala vam mnogo, gospodine Gujon, što ste došli ponovo u jutarnji program Televizije Republike Srpske.